200 milijuna nezaposlenih, od toga 75 milijuna mladih. To je konstatacija iz Brisbanea, iz Australije. Prva konstatacija koja je analiza, koja je nažalost točna, vjerojatno i brojke su i veće, ali ono što me raduje su nekoliko stvari koje su kao rezultat ovoga samita. A prvo je nešto što je nematerijalno. Govorilo se napokon o potrebi zapošljavanja mladih na jedan vrlo konkretan način, spomenuto više navrata, i još također iznimno važno, a to je pravo na ravnopravnost žena na tržištu rada i zapošljavanje žena u želji da žene budu upravo ravnopravne u onom dijelu koji se tiče kvalitetnog zapošljavanja i dobivanja kvalitetnog posla. Svjetski rast je kondicija sine qua non, naravno, izlaska iz krize. Koliko će Europa u tome sudjelovati? Nakon današnje najave, naravno da očekujemo da će to biti značajno, i zato nas iznimno veseli kada govorimo o potrebi ulaganja u velike projekte, ali nas još više raduje činjenica da su srednje i mala poduzeća prepoznata kao generatori rasta. Također nam je važno da govorimo o klimatskim promjenama, o njihovim problemima, da govorimo o zelenoj ekonomiji, odnosno o Green Climate Fund i onome što znači zelena industrija danas i sutra na svijetu. Važno je, naravno, privatno i javno partnerstvo, koje je također prepoznato kao generator rasta na ovome samitu, i naravno ono što su već kolege spominjali, a to je iznimno je važna porezna transparentnost, jer ovdje u svjetskoj ekonomiji vrti se ogroman novac. Nažalost, mnogo puta taj novac nije oporezovan tamo gdje treba i ne služi u funkciji rasta gospodarstva.